Što je s nacionalnim ispitima ove godine i hoće li se mature iz matematike pisati na dvije razine? Ove stvari trebate znati u novoj školskoj godini. Ovogodišnji maturanti ne trebaju strahovati. Naime, i dalje će se na maturi iz matematike moći birati dvije razine, A i B, isto kao i na stranim jezicima. Hrvatski se i dalje piše na jedinstvenoj razini. Dijela za esej još uvijek se čekaju. I ove godine četvrtaši i osmaši osnovnih škola pisat će nacionalne ispite. Četvrtaši iz 3 predmeta u ožujku, osmaši iz 8 predmeta u ožujku i travnju. Hoće li se nacionalne ispite ocjenjivati ili biti kriterij za upisa u srednje, kaže ravnatelj NCVVO-a na odluci je ministarstva. Ovo bi mogla biti posljednja školska godina tradicionalne nastave u srednjim strukovnim školama. Od one iduće, učenici određenih zanimanja mogli bi birati smjer tek nakon prvog ili drugog razreda srednje škole, jer je u pripremi modularna nastava. Umjesto klasičnih predmeta poput fizike ili kemije, postojat će moduli. Nastavlja se drugu godinu zaredom eksperimentalni program cjelodnevne škole u nekim osnovnim školama. Plan je da se ona uvede od 2027. a zbog toga je potrebno dograditi preko 600 škola kako bi sve one bile u jednosmjenskoj nastavi. Bili nastavnici i profesori opet mogli prosvjedovati? Neki od sindikata već su time zaprijetili jer nisu počeli pregovori za kolektivne granske ugovore. Njima bi se naime podrobno trebali definirati status pomoćnika u nastavi ili satnica nastavnika u modularnoj nastavi. Nisu zadovoljni ni uredbom o koeficijentima. Gledali ste specijalnu epizodu Newsluša koji se od idućeg tjedna vraća u svom uobičajenom izdanju. Pretplatom na srednje.hr možete dobiti redoviti pregled vijesti, znanosti i obrazovanja.